Izložba slika Priroda govori o Bogu, vojnog biskupa u miru Jurija Jezerinca, otvorena je u Krašiću na blagdan Svetog Mihaela Arkanđela. Slike svjedoče o slikarovom oduševljenju prirodom, gdje, kako kaže biskup, susreće, hvali i slavi Gospodina. Možemo reći da upravo svako stablo, svako svijeće govori o Božjem tom stvaralištvu. Bog nije imao nakanu da i pokaže, očituje svoju slavu, nego da upravo kroz to stvaranje on se na neki način još više objavi, pokaže čovjeku. Biskup Jezerinac svoj dar slikanja sve do umirovljenja nije mogao puno gajiti. Tek posljednje 3 godine puno vremena provodi slikajući. Kada se počeo baviti slikanje, kad si išao 8-godišnju školu, tada me je tadašnji razrednik škole obavijestio da su odlučili nastavnici i profesori da bi ja, ukoliko nastavim sa školovanjem, da bi išao u vojnu akademiju ili da bi nastavio sa slikanjem. Međutim, ja sam jedno i drugo to odbio uz obrazloženje da želi biti svećenik. I dakle, nisam se s tim bavio, a stalno sam živio nekako od toga, jer sam osjećao sebi da je to i Bog mi dar dao talenat za koga ću biti odgovor, pa se ja počeo slikati. Izložba je humanitarnog karaktera. Prihod ostvaren od prodaje slika bit će namijenjen za popravak kuće časnih sestara Služavke Malog Isusa u Krašiću. Kardinal je kupio tu kuću prije rata još, koja je bila oduzeta za vrijeme rata, komunističke vlasti su oduzele, i bilo obećano da se vrati ta kuća kardinalu. Međutim, nisu uopće vratili, tako da su sestre bile u skučenom prostoru, 2 sobe, ni 5 sestara bilo. U jednoj sobici bio kardinal, u drugoj bio župnik. Tako da su one u novije vrijeme kupile tu kuću i sada one obnavljaju vlastitim sredstvima. Budući da novac koji su one imali, vlastiti novac, nije bio dovoljan da se uredi kuća i isplati, pa ja sam odlučio sve ovo što će se dobiti ide u korist izgradnje popravka te kuće. Na otvorenju izložbe pozdravne riječi uputuje župnik Župe Krašić velečasni Ivan Vučak, potom načelnik općine Krašić Josip Petković Fajnik, a o samoj izložbi je govorio profesor Marijan Jakubin. 55 radova koji su nastali tako reći u dahu nakon što je otišao u mirovinu, a što se u njemu taložilo 60 godina. Dakle, kad je imao 15 godina, prestao je slikati, jer su ga putovi odveli u drugom smjeru, već poznatom smjeru, da bi onda sada, nakon odlaska u mirovinu, na jedan put to zrno posađeno u njegovu osobnost koju mu je Bog usadio kao malo sjeme u dubinu njegovog srca, proklijalo punom snagom i punim intenzitetom i eto urodilo plodovima 100-tinjak slika ovdje prezentiranih sa 54 komada. Monsignor Jezerinac, bez obzira na njegovu dob, jednim snažnim koloritom, vedrinom, optimizmom, iskri kroz njegove motive, to je svježina boje, svježina kompozicije, dobro razrađena tehnika, začuđujuće, bez ikakvog školovanja, da je najedanput nakon tih 60 godina pauziranja stavio pred nas, tako reći, zrelo djelo. Slike će se moći razgledati u dvorani općine Krašić tijekom 3 tjedna. Kako navodi slikar, ako ova izložba nekoga potakne na Boga, na plemenitost i dobrotu, onda je ispunila svoju zadaću.